da Hrvate tamo ne opljačkaju. Prije sat vremena sam na dodir Velereda kardinalu Puriću citirao jednu farsku pučku pjesmu Pravo naše urobljeno. Pa da si ili nepravda, pravo naše urobljeno, amo hajte, dajte nam, ne da te ne tražimo, uzet će ga narod sam. Tri partizanske pjesme. Tu pjesmu je napisao Josip Spalak. Drevni gradonačelnik Splita i hrvatski posvetitelj i pravnik. Dakle, to pravo treba pratiti natrag ovdje u Grabljama. I dok mi ovdje razgovaramo o tome koja se pjesma pjevala u Banjaluci, Hrvatima se iz očiju uzimaju dvije stvari, od kojih je jedna važnija. Važnija je dom naroda, gdje se pokušava potpuno obespraviti, tako da ne mogu uopće imati tu većinu koja im treba za zaštitu temeljnih nacionalnih interesa. To su osnove Daytona, a tek onda dolazi izbor u predsjedništvo. To sam postoje sporen. Ta izbog predsjedništva ima ulogu detraktora, kao kada su španjolski konkvistadori domorocima donosili šarene perle i iglice koji su ih fascinirale, a uzimali su i cijelo otoke i kontinente. Dakle, to je sad trenutak u kojem se nalazimo i trenutak u kojem hrvatska vlast, a tu mislim na Plenkovića, mora biti kategorična, ne slati ljude u Brisel koji se pokupe doma, dakle, zgužavani, preplašeni i naprave ništa. Ja očekujem da Plenković ili bilo koji hrvatski premijer bude korak ispred mene. Simbolički i djelom. Ovo drugo je važno. A ne da se ja bavim poslom koji je moj, ali nije primarno moj. Prije mjesec dana, dakle, ministar je bio u Briselu, donesena je odluka, odnosno zaključci općeg vijeća, u godišnjem izvješću napretku u BiH, koji nam ne odgovara, to nema. To je trebalo zaustaviti, ne donijeti, da bi izazvati pozornost neskrajno. To se tako radi. Drugčije, ne doživljavate ozbiljno. I što napravi gospodin Izetbegović? Naravno, ista spika kao samo prije dva mjeseca. Ja sam to gledao u aktivnom polobrani. Predloži sastanak, nađe se s Plenkovićem u Dubrovniku i ista priča koja nam sastanka sam. Mi Hrvati, Srbi su strani faktor, gledaj, ja ne vidim da trenutno srpska politika u Bosni i Hercegovini radi probleme Hrvatima. Obrnuto je. A bez Srba, sad otvoreno kažem, Srba u Bosni i Hercegovini, mi ove probleme nećemo riješiti. Ako nam je do njega stalo, a meni stalo, ali nekim očito nije.